Pozdrav i dobrodošli u novi video na kanalu obitelji Lenart. Ako ima neko novi, ja sam Damir. Inače, 8 godina ponovno ću reći istupanja javnog preko YouTube-a. Kanal koji je napravio puno dobrih stvari. U firmi samo u kojoj radim zaposlio sam 80 ljudi. Preko tog kanala ljudi su gledali početke mojih snimanja od kraja 2016. kad sam snimao svaki dan jedan video u kamionu. I tu su se protezale teme uglavnom oko posla, bilo je pitanja oko plaće. Kasnije sam se preselio u Njemačku, došla je obitelj ovdje i ovdje sad u to vrijeme, cijelo vrijeme se poslije neka pitanja. Ja nikada nisam konkretno rekao koliko točno zaradim, ali evo u predzadnjem videu sam rekao koliko je zarada, rekao sam onda u nastavak videa šta mi ostane od toga, neke osnovne stvari, i danas da konačno zaključimo priču sa time više, da završimo jednom sa tom temom, da vam pokažemo i konkretno, znači crno na bijelo što se kaže. Pripremio sam platne liste tako da završimo jednom zauvijek s time. Druga stvar, hvali se sa plaćom. Ja idem sad na nešto manju plaću. Svi znate, tko je gledao zadnje videe, samo da sam dao otkaz. Idem na 8 sati, idem na puno nešto mirnije, idem se maknuti iz svega ovoga. Navršio sam 50, okrećem novi list, tako da ovo je nešto što je bilo. Na zadnjoj plaći, sad ova koja je bila, koja je najzanimljivija, je i povišica zadnja koja je bila plaće, tako da izabrao sam 3 platne liste. A ono što je još najbitnije, da oni koji su gledali, znači sad sam izvadio 3 od ovih 6, ili koliko je sad ukupno, 6 ili ovo je 7 sad plaća, u stvari da, za 2024. Čak sam ovdje za jedan mjesec i napravio screenshot da se vidi to isto što piše na listi, da se vidi da je bilo i na mom računu. Vidjet će se ovdje ime i neće se vidjeti samo ovih nekih brojeva, znači zaštita osobnih podataka, znači štojer numer, ne znam, ovaj porezni broj, socijalni broj, ovaj osiguranja i toga, znači to se tu ne vidi. I objasnit ću vam onako u najdetaljnije ove stvari koje su najbitnije. Tako da evo mogu portali slobodno objaviti, da demantiraju, znači one medije hrvatske, znači vidim, pratio sam, kažem, neke stvari. Govori se ovako onako o Njemačkoj, je da oni koji nisu kvalificirani, koji dođu bilo šta raditi u restoran, možda prata njure ili kao spremačica, znači takve stvari, nisu dobro plaćene, ili kod možda nekog našeg na nekoj baušteli koji će vam dati minimalac, neki koji može bitno da dođete raditi. Naravno da će se takvi ljudi vratiti, ali svaki kvalificirani radnik, pa tako evo i ja kao najobičniji vozač, mogu zaraditi puno više od onog što se govori i puno više od onog što je dovoljno za jedan život u Njemačkoj. A to ću još vam pokazati u sljedećem videu, ali još imam namjeru, vjerujem da ću to napraviti, gdje imam jedan program gdje kroz pitanja, znači ponovno sve to motivacija ovih vaših komentara, pa sam ja odlučio, rekao, ajde da skupljamo jedan mjesec račune, pa mi je to malo bilo bez veze, ajde svaki put ideš u dućan, pa onda ne smiješ zaboraviti račun, pa ga staviti, pa na kraju mjeseca onda uzeti to sve, ići pročitati, pa digitalno zbrajati. Ja sam napravio jedan program u kojem je uneseno automatski, apsolutno sve. Znači svaka kupovina, svaki euro, znači u programu ima koliko je bilo prihoda, sve ukupno od mojih i Melitinih. I onda ima, znači svaki, znači sve što je plaćeno, sve ide, znači mi ništa ne plaćamo preko sa kešom, tako da znači da sve kupovine, sve se vidi u online bankingu i to je sve prebačeno u program. I ako sam otišao na šišanje, opet je na bankomatu vidljivo da sam digao novac sa bankomata, znači ako sam digao 100 eura, imao sam 100 eura, potrošio sam možda na šišanje, možda smo išli na picu ili tako nešto. Znači tako da je sve u tom online bankingu i sve unutra, i to će biti zanimljivo zato što je to vezano za temu jedno koliko potroši. Znači ja sam htio da to bude na nekakvoj barem minimalno 6-mjesečnoj bazi, da ne bude koliko sam jedan mjesec, nego da to bude 1, 2, 3 mjeseca. Onda kad sam pravio program, u biti sad imam, znači konstantno, znači non stop svaki mjesec plus minus, što se kaže suma sumare, na kraju piše koliko je ulaz, koliko je izlaz i koja je razlika. I to znači program izbaci točno na kraju mjeseca, kad je sve uneseno, automatski dolje plus minus. Ajde da se vratimo sad na plaću, na platne liste. I još jedna samo bitna stvar, znači na ovo moje, što sam ja dobio, pa neko pita šta me briga koliko ti zaradiš kad si ti neki kao koordinator, vas je samo 3, a ima vas ne znam 40-50 u firmi, ok, oduzmite 300 ili uzmite 350 minus ovoga šta ću vam reći. A pokazat ću vam jednu listu isto u kojoj sam bio bez Überstunda, što se kaže, bez prekovremenih sata, to će se vidi ovdje u listi, znači taj mjesec to što sam dobio bi bilo za 8 sati rada i minus, ako hoćete 300 eura tih oduzeti, ovoga dobit ćete, znači koliko bi bila plaća za 8 sati. Evo, pa da se bacimo sad na ovaj dio drugi, može? E, sad ću ja morat staviti svike, mene ćemo umanjiti, a uvećat ćemo ovaj dio ovdje koji nam je bitno. Znači ovdje imamo, ovdje je linija, znači prva lista koja je za juni, onda imamo drugu listu koja je za juli, znači imamo juni je 6, juli je 7. mjesec, znači lipanj, srpanj i ovdje imamo travanj, april. Znači imamo 4, imamo 6 i imamo, te smo i prve bile, znači nije uopće važno sad. Najzanimljivije su. Ali ova 3 iznosa naćete u onom videu gdje sam spominjao, tako da možete provjeriti ponovno da li sam ono što sam rekao, da li stvarno na ove 3 liste piše. Znači imamo prvu listu, imamo tu drugu listu i ovo je ovdje 3. Kao što sam rekao, zaštita mojih osobnih podataka, ali znači ovo tu na kraju, ove 3 cifre, znači ova tu i ova tu, pratite strelicu, to su znači iznosi koji su isplaćeni plus ovaj iznos i ovaj iznos. Znači sad kad vi uzmete, ajmo pogledati ovaj tu srednje koja je za juli, znači imate 26. jula, to jest 25. jula, 25.7. UB Transport Logistik uplatio mi 1000 eura. To je ovih ovdje 1000 eura, vidite. To je to. A onda ostatak 8. augusta, 8.8. je isplatio UB Transport još 2705 eura i 11 centi i to je evo tu 2705 eura i 11 centi. Znači kad zbrojite 2705 i ovih 1000 minus 126 plus 50 dobit ćete ovu cifru, piše vam ovdje lijepo, možemo to i uvećati, samo ne smijem pomicati ovaj dio. Ajmo to sad ovako malo povećati sve. Evo ovako sad smo to malo uvećali, znači imamo, idemo ovdje se vratiti, pogledajte 2705 plus 1000 minus 126 plus 50, ovo je gorivo kartica, 3629, tu piše neto. Taj neto je kad je plaćen sav porez i mirovinsko i sve šta ide, a ukupni bruto je bio 4970. I ono što se na toj listi može vidjeti, to ćemo morati ovako malo pomaknuti, pošto sam, znači evo prvi red, znači pod ovim prvim redom piše Überstunde, znači to su prekovremeni. To je bilo za, znači 7. mjesec, su mi isplatili 65 sati, isto kao i mjesec ranije, ali mjesec ranije to iznosilo 975 eura, a za 7. mjesec kasnije to iznosilo 1007 eura. Zašto? Zato što je u ovom mjesecu već povišica bila. Znači, to je 1000 eura sam dobio na prekovremene sate i ta lista, znači ovaj mjesec, kad pogledate 5. i 8. znači ovdje imamo, idemo dole, vidite ovdje juli 2024. 5. 8. je lista ova izrađena, bio je gotov obračun. Nakon što su mi uplatili 1000, uplatili su mi još ostatak novca. I svi znate da sam u tom 7. mjesecu bio 3 tjedna na godišnjem. Nakon 3 tjedna godišnjeg, ovo je moja zarada. 3705 eura i 11 centi. Zašto to govorim? Zato što je to ono što smo govorili. Idemo se sad ovdje pomaknuti na 4. mjesec. Kao što vidite, april 2024. obračun je bio gotov 6.5. Ovdje me muha jedna zeza. 6.5. bio gotov obračun. Pogledajte ovdje. Überstunde 1,75. Samo su mi to dodali na plaću zato što taj mjesec se nije radilo. Evo i da tu pogledamo, znači rekli smo 2023,51 plus 1000, to je 3023,51 i to je znači sa, ajmo reći, osnovica osnove, jel? Bez prekovremenih. Jel vidite da Überstunde, znači ovdje lijepo piše samo evo 26 eura. To je zato što sam imao 160 sati, da, to sam zaboravio reći, zato što ovdje, a u aprilu, znači imamo ovdje prvog, drugog, trećeg, četvrtog, petog, šestog, sedmog, znači cijeli tjedan zajedno, svigano cijeli taj prvi tjedan u petom mjesecu, znači Mercedes nije radio, zato nisam imao ništa prekovremenih i taj mjesec sam dobio osnovu, znači 3020 minus koordinatorski, negdje bi bilo, znači za nekoga koji je u trećoj, što je klasik od nas da radi samo 8 sati, oko 2700 eura, nek bude i 2600, evo nebitno. I ovdje imamo još, evo da kažemo, znači još jedan, evo toliko da se vidi, ono što sam rekao, zadnja plaća prije ove sad, najzadnje je bilo 3841,83, znači sve je crno na bijelo, evo lijepo vidite tu, to je to, znači nisam rekao moje ime, UB Transport, ovdje se ne vidi, sam zavukao list ispod ovoga, ali se evo i ovdje vidi, Damir Lenart, znači to je to. Poklapa se ova koja se ne vidi da je moje ime, ali se poklapa s ovim screenshotom iz mojih banke, sigurno nisam neći drugi ukro, tako da to je to. A sad, dragi moji youtuberi, influenceri, tiktokeri i ostali, znači ako dajete neke informacije, dajte to, nek to bude transparentno, nek to bude kako treba. Ja bi jako volio da ako neko radi u restoranu, nebitno šta radi, neka kaže koliko to zaradi. Volio bi da neko iz građevine, neko iz neka medicinska sestra, neki električar recimo i tako neke stvari, evo montera, neko je napisao 4000 eura plaću, stavite to da jednostavno pokažemo da nije sve onako kako televizija kaže. Znači nemojte vjerovati nekim statistikama, nekim tamo ne znam kojim brojevima. Mislim da ovaj video ima baš neku vrijednost, nekako prije nisam to htio napraviti, šta ja znam, hoće rekao firmi, možda se neko, ne znam, da ne bi ovo zašto si objavio ovo ili ono, jednostavno došao sam do zaključka da stvari vidio sam tamo nekakve objašnjenja, platne liste, nekakve onako online, zna se koliko se šta zarađuje, u biti nije nikakva tajna, čim su drugi prešli u druge firme mi smo znali, čuli odmah za koje bruto idu, za koje dnevnice i sve, odmah smo znali i znamo i koliko u drugim firmama zarađuju, tako da od nas ne može ništa. Ako Njemci i ne govore, mi to na glas svi tu međusobno, bar oni prijatelji koji jesu, ali ovako javno da bi neko na mrežu stavio, to se baš i ne događa i trebalo bi toga više biti tako da ljudi vide, znači jer ono što sam rekao da je neko objavio još da su ljude još na kraju iz HRT-a došli. Znači meni HRT da dođe, ja bih isterovan. Da pita jel možemo mi snimiti, ne možete. HRT vi ne možete ništa snimiti. Može doći RTL, ali HRT nikako. A oni su tamo rekli, još youtuberi, kao svi lažu u Njemačkoj. Njemačka je širok pojam. Znači neki ljudi u Hrvatskoj zarađuju više nego ja u Njemačkoj. Ali ja u Njemačkoj zarađujem više od jako puno ljudi u Hrvatskoj. Nažalost, ja bi isto volio. Možda se stvari promijene, možda ćete gledati u budućnosti vi da gdje se mi vraćamo u Hrvatsku ili djeca ili neko od njih ili mi, a djeca, znači sve kombinacije su u biti otvorene zato što jednostavno za neke dobro, za neke nije. Ali ne treba ljude demotivirati, ne treba ih obmanjivati s takvim izjavama, niko u Njemačkoj ne zarađuje, vidite da nije istina. Sva kvalificirana radna snaga ko zna posao, ko pokaže da zna, koji je potreban negdje, on će biti za to i plaćen. I to je tako. I mislim da su te zarade više dovoljne nego dovoljne za život u Njemačkoj. Zbog toga sam ja, znajući da su plaće i prije bile još i prije, koliko sad to ima, od 2018, ne od 2019, u prvom mjesecu 2019 je došao prvi čovjek preko kanala, evo do danas 80 njih, svakom sam garantirao znao sam da će svi imati barem 3500 eura kad im dođu žena i djeca. Znači ako žena radi mini job i dođu djeca, ako je jedno 250, tada je bilo 200, ako je dvoje 400 eura, znači opet kako god okreneš da se 1000 eura stan plati, opet ima dovoljno. Da ne dužimo stvari na kraju krajeva. Najbitnije ste vidjeli, čuli, sad znate. Tako da, evo, izazivam hrvatske medije da kažu kako to da se i sa 3000 eura plus, znači ako žena radi, jedan kvalificirani, najobičniji šofer tamo neki on obično nas smatra smo mi, valjda, ono, nisi ništa mogao pa si otišao položio za kamion pa sad voziš pa ti znači nemaš pojma ničemu. Vide nas kao masne nekakve, par je prije tako bilo dok su bile kamionđije. I dok je bila serija kamionđe da se ide po nekim kafanama na cajke i na janjetinu i to je to. A ja imam kolega koji je vozač, a završio 2 fakulteta, na primjer. Jel? Tako da ne treba nijedan posao podcjenjivati, a i pogotovo ne taj posao vozača kamiona, jer recimo evo konkretno ja idem u oblast sad iz autoindustrije, idem u prehranu. Znači, bit ću na prehrani, bit ću nešto što ljudima svaki dan treba. I kad bi ti svi vozači tamo ne vozili, bili bi prazne trgovine, a niko od nas nema za ubrat nešto pa da može preživjeti ni mjesec dana, kamoli godinu ili 2. Da se ukine, znači da ne rade ti vozači kamiona. Tako da, to je to. Share, like, subscribe i obavezno, ako niste do sad, nisu bitni meni pregledi za ovaj video. Najbitnije bi meni bilo za ovaj video da ga podijelite, masovno da ga podijelite. Masovno nek ljudi vide i nek na osnovu. Znači ima puno onih koji nisu vozači, ali sam rekao ovom video kvalificirana radna snaga, pisao je bolje meni na montaži, znači montaža čovjek kakva nije bitno, nemam pojma kako se montaži radi, ali ima 4000 neto, tako da... Tako je bar čovjek napisao. Evo, ja bih volio da bude, kažem, nekih konkretnih primjera. Tako da podijelite to, nek se vidi, nek se gleda. Ako nisu zainteresirani portali, HRT sigurno nije zainteresiran za takvu priču. Da ja ovdje kukam, da ja ovdje sad pričam kako je loše, da varam i lažem ljude. To bi onda njima pasalo da oni kaže, evo vidite, polajte vi to u Njemačkoj, a vi se samo spremajte pa idete to u to oni u prenesenom značenju vama žele reći. Eto. Kažem, nije za sve, za kvalificirane. To je to. Pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.